Amen. Molim vas, pogledajte Evanđelje po Luki. Evanđelje po Luki, poglavlje 6. To znači Evanđelje po Luki, poglavlje 6. I čitat ćemo stihovi 39 do 46. 39 do 46. Molim vas, ustanite dok čitamo Božju riječ zajedno. Stih 39 kaže: Onda im je rekao usporedbu: Može li slijepac slijepca voditi? Neće li ubojica u jamu pasti? Učenik nije nad svojim učiteljem, ali će svaki koji se usavrši biti kao njegov učitelj. A zašto gledaš trun u oku brata svojega, a brvna u oku svome ne opažaš? Ili kako možeš reći bratu svome: Brate, dopusti da ti izvadim trun koji ti je u oku, kad sam ne primjećuješ brvna u oku svome? Licemeru, najprije izvadi brvno iz oka svoga, pa ćeš onda jasno vidjeti izvaditi trun što je u oku brata tvoga. Jer dobro stablo ne rađa lošim plodom, niti loše stablo ne rađa dobrim plodom. Jer svako se stablo poznaje po svome plodu. Jer ljudi ne beru sa trnja smokve, niti sa trnjaka ne trgaju grožđe. Dobar čovjek iz dobre riznice svoga srca iznosi dobro, a zao čovjek iz zle riznice svoga srca iznosi zlo, jer mu usta govore iz obilja srca. A zašto me zovete Gospodine, Gospodine, a ne činite ono što ja govorim? I stih 44 kaže: Jer svako se stablo poznaje po svome plodu. I ako sjetite se, prošli tjedan sam počeo ovu lekciju koja se zove Svako se stablo poznaje po svome plodu. I ovaj tjedan želim završiti taj propovjed. Nadam se će biti nešto friško, da ne samo ponoviti uvijek, ali želim vam dati nešto iz Biblije kako mi možemo biti bolji kršćani za Boga. Nebeski Oče, hvala ti za tvoj ljubav, hvala ti za tvoj dobrotu. Ja trebam Duha Svetoga, Gospodine, ti znaš da hrvatski jezik nije moj matični jeziku. I bez tebe, Gospodine, ne mogu reći ništa koje će pomoći tvoj ljudi. Ali ja vjerujem da ako Duh Sveti će me ispuniti, ako Duh Sveti će govoriti kroz mene, ja vjerujem da ti možeš pomogni mi da budem blagoslov tvoji ljudi koji su ovdje. Molim te, Gospodine, blagosloviš ovaj sastanak. Molim te, sresti s nama, mi trebamo čuti nešto od Bogu. Gospodine, mi znamo da u Hrvatskoj i u Europi dosta teško za evanđelje. Ljudi ima tradiciju, ljudi ima njihov dobra djela. Ali, Gospodine, mi znamo da samo Isus Krist spašava. I molim te, Gospodine, pomogni nam danas da shvatimo i da primimo nešto iz Biblije. I sve molim se u Isusovo ime. Amen. Molim vas, sjednite. Prošli tjedan, samo želim ponoviti brzo, onda idemo na nešto novo. Ali ponekad ja sam učio kad sam bio u biblijskom fakultetu da vrlo važno da ponoviti stvari opet i opet. Zato što lakše za mene izboravati. Ali kad čujem nešto opet i opet ovako, kad mi kažemo Isus Krist spašava, jedini Isus je spasitelj, ja znam po tisuće puta ja to kažem, ali to je temelj Biblije da samo Isus Krist spašava i zbog toga mi želimo ponoviti taj temu opet i opet, da mi ne izboravimo da to je najvažnija stvar, da jedini Isus Krist spašava. Ok, ali prošli tjedan ja sam vam dao ilustraciju u vezi ove stiha.
Zboravio sam moje košarice danas za taj plod. Imam na stolu u dnevnu sobu. Ali zboravio sam, ali vi koji ste bili ovdje, sjećaš da ja sam pokazao jabuke i kruške, i banane i tako dalje. I mi znamo da svaki stabla se poznaje po svome plodu. Ja znam kad ja vidim stabla da to je stablo od jabuke kad ja vidim plod. Onda ja znam 100% sigurno da to je stabla od jabuke i tako dalje. I kršćani, Isus je rekao u stih 44, jer svako se stablo poznaje po svome plodu. To Isus želi reći da mi kršćani su takvi. On ne samo govori o vezi nekih stabla, to je istina. On koristi neki zemaljski ilustraciju da može pokazati tko smo mi. Mi smo stabla i ljudi će poznati tebi po svome plodu. To Isus želi oglašavati. I onda sam rekao, to je jako važno, nije svatko koji kaže Gospodine, Gospodine, spašen. Puno ljudi će reći kad ide pred Isusa, Gospodine, Gospodine, ali on će reći, nikada ne pozna tebi, odlaziti od mene. Vi koje, pogledajte molim vas Matej poglavlje 7, ja znam da prošli put sam to rekao, ali to je jako važno. Poglavlje 7 stih 20. Biblija kaže, poglavlje 7 stih 20 do 23. Biblija kaže, prema tome prepoznat ćete i po njihovim plodovima. Neće svaki koji mi govori Gospodine, Gospodine ući u kraljestvo nebesko, nego ona koja izvršava volju Oca mojega koji je u nebu. Mnogi će mi reći u onaj dan, Gospodine, Gospodine, nismo li u ime Tvoje prorokovali i u ime Tvoje đavle izgonili i u ime Tvoje mnoga čudesna djela činili? A tada ću im ja izjaviti, nikada vas nisam poznavao, idete od mene vi koji činite bezakonje. Vidite, ove ljudi koji će reći, Isuse, mi smo progonili đavo i Tvoje ime, mi smo činili neki čudesa u Tvoje ime, ali Isus će im reći, nikada nisam poznavala vas. To je strogno. Dosta ljudi će ići pred njega i kaže, ja sam bio član u neki crkvi. On će reći, nisam poznat tebi. Moraš biti spašen. Pogledajte Ivan 3:36. Ivan 3:36. Strana 113. Okay. Strana 113, poglavlje 3, stih 36. Vesna, molim te, pročita to. Ko vjeruje u Sina, ima život vječni, a ko ne vjeruje Sinu, neće vidjeti života, nego gnjev Božji ostaje na njemu. Amen. Ok, to je jasno. To je vrlo jasno. Ja ne trebam objasniti opet, to sam rekao puno puta. Ali to je jasno. Ko vjeruje u Sina, ima život vječni. Ok, sad imamo problem. Razmislite. Ovaj drugi tekst koji smo čitali. Isus je rekao da oni će reći njemu da mi smo izvadili đavla u Tvojem ime. Mi smo činili čudesa u Tvoje ime. Onda neki će reći, da li oni su vjerovali u ime Isusa? Zašto oni su kristili njegov ime da činiti ove stvari, ne? Ali nisu bili spašeni. Ovako. Oni su stavili pozdanje u onome što su činili. Oni su činili neki čudesa. Oni su progonili đavla u njegov ime. I oni su mislili po taj dobre djelima oni su spašeni. Ali spasenje je jedini u Isusu Kristu. Ja ne znam kako objasniti da vi možete razumjeti točno, ali ovako. Ja mogu reći, ja vjerujem da ovu stolicu može me drži. Razumiješ? Ja vidim da to je od drva i tako dalje i ja mogu te reći, ja vjerujem da ove stolicu će me držati. Razumiješ? Ja mogu to reći, ja vjerujem. Ali dok ja sedim u stolicu, ok? I da li ja vjerujem sada? Ne baš, zato što još imam noge dolje. Nekom puno, razumiješ? Ali sad,
Sad ja vjerujem potpuno da stolicu može me držati. I puno ljudi kaže, ja vjerujem u Kristu. Ja vjerujem da On je moj spasitelj. Ali još uvijek drže za neki dobro djela. Još uvijek krštenje je važno. Još uvijek Bože zakon je malo. To je kao noge doje. Ja vjerujem, ali još uvijek kao vjerujem u dobro djelima. Razumiješ? Dok podigni noge i ruke i kaže, ja potpuno vjerujem da jedini Isus Krist može me spasiti. On i zbog toga to kaže, tko vjeruje u Sina ima život vječni. To ne znači ja vjerujem u Sina i krštenje. Ja vjerujem u Sina i dobra djela. Ja vjerujem u Sina i članstvo crkvi. Ili čuva za potpuno Krista i ništa drugo. Amen. I to je razlika. Taj ljudi, oni su vjeruju u Krista, ali isto vjeruju u nešto drugo. Bog želi da mi potpuno vjeruju da jedini Isus Krist je dovoljno da spasi nas. Amen. Ne Marija, ne Papa, ne crkva, ne krštenje, ne dobro djelem. Jedini Isus Krist. Ja sam grešnik, spašen po koga? Ili kome? Ili od čega? Milost. Po milosti. Grešen, spašen po milosti. I ništa drugo. Što napraviti ja sam drugačiji nego čovjek tamo na cijestu? Ja sam spašen po milosti. Samo to, ništa drugo. I on može biti spašen po milosti ako on će sjedi i kaže ne daje Marija, ne daje crkva, ne daje Papa, jedini Isus Krist. I onda one može biti spašeni. To je taj spasenje. Jako jednostavno, ali jako teško. Zašto? Zato što kad ja samo vjerujem da Isus Krist je spasitelja, onda ja ne mogu kontrolirati ništa. Razumiješ? Ja ne imam dio o tome. Mi kao ljudi uvijek želimo kontrolirati naš život. Teško meni, ja sam dao ovu ilustraciju prije, ali teško kad ja vozim auto, da sjedim na desnu stranu i da neki drugi vozi. Teško meni. Kad ja vozim, ja želim voziti. Razumiješ? I vi koji vozi znaš što je, kako je. Teško kad sjedi neki drugi. Zašto? Zato što ja moram vjerujem da taj čovjek će voziti dobro. Razumiješ? Da on je dovoljno šofer, da on zna što radi. Kad ja vozim, ja mislim ja sam najbolji vozač i imam kontrolu. Razumiješ? I to je isto za spasenje. Teško ljudi daje Isus potpunu kontrolu. Da jedini Isus Krist može voziti auto i mi ćemo stići u nebo zbog njega. Mi želimo ovako, razmislite da djeda vozi auto. On želi ići u Splitu na godišnju ili nešto. I baka sjede pokraj. Dobro? I on vozi, lijepo vozi. Ali baka sjedi tamo na stranu, malo se boje. Zato što to izgleda malo strašno. I onda ona ostavi njezina ruka na stranu i taj balan, ne, balan se zove. I ona je uzela i djeda proba vozi, ali ona je ovako. Razumiješ? Zato što ona želi voziti. Da, to je bude problem. I to je kao ljudi za spasenje. Razumiješ? Mi kažemo da vjerujemo Isusu, ali još uvijek mi želimo imati jedan ruka na taj balan, da mi vozimo malo. Da mi vjerujemo, ja nisam tako loš ili nešto tako. Ja jesam bio kršten, ja jesam idem u crkvi i tako dalje. Ne. Samo Isus, nek da On vozi. Potpuno vjeru na njemu, u njemu. On je spasitelj. Ok, sad idemo dalje da ne izgubimo previše vremena. Ja sam rekao spasenje jedino u Isusu Kristu, međutim, kada je čovjek spašen, taj čovjek je već sada novo stvorenje. Kad ja potpuno se poznaju u Isusu Kristu, ja ću biti drugačije. Razumiješ? Moj srce će biti drugačije. Poslije spasenja čovjek bi trebao biti drugačiji. Njegova vanjska strana, to znači njegovo tijelo, je još uvijek isto. Njegov unutar dio, to znači njegov duh, je drugačiji. Sada kad je spašen. Božja želja za one koje su spašene je da rađaju dobrim plodom. To sam rekao prošli puta. Čovjek koji kaže da je već spašen mnoge godine, ali još uvijek taj čovjek rađa lošim plodom, najvjerovatnije nije spašen. Okay? Ja znam to je strogno, ali to je to.
Ako čovjek može činiti što on hoće i nikada se promijenja, nešto je krivo za taj čovjek. Možda on nije potpuno se poznati u Kristu. Razumiješ? Ok, to me dovodi do našeg teksta. Isus je rekao, jer svako se stablo poznaje po svome plodu. Dragi prijatelju, drugi ljudi će te poznati po tvome plodu. Za našu poruku danas želim ti propovijedati na temu svako se stablo poznaje po svome plodu. I prošli tjedan sam dao broj 1. Okay? Ja sam vam rekao, izgubljeni ljudi će poznati da si ti kršćani po tvome plodu. Okay? Ja sam rekao, kršćani trebaju govoriti drugačije nego što govori ovaj svijet, to je istina. Kršćani se trebaju ponašati drugačije nego što se ponaša ovaj svijet. Kršćani trebaju biti drugačiji od ovog svijeta. To ne znači da mi smo savršeni, nismo. To ne znači da ja sam bez greha, nisam. Ali ja moram biti drugačiji. To znači ja ne trebam mrziti drugi, ja ne trebam imati gorčinu. Moje tijelo želi mrziti, moje tijelo želi imati gorčinu. Moje tijelo želi ove loše stvari. Ali unutra, Duh Sveti unutra i kaže, Johnny, treba biti drugačije. Ne treba se mrziti, ne treba imati gorčinu. Razumiješ? I moramo biti drugačije. I isto tako kršćani trebaju biti drugačije od ovog svijeta. I ne mogu opet ponoviti te sve stvari o tome, ali želim te reći, izgubljeni ljudi će poznati da si ti kršćani po tvome plodu. Kako mi možemo reći njima o Kristu koji ljubi svijeta kad mi mrzimo drugima? Ili kako mi možemo govoriti njima tamo o vezi najveći ljubav kad mi nemamo ljubav? Razumiješ? Možemo, zato što istino je Božja riječ, ali taj ima više snagu kad mi živimo što mi propovjedamo. Razumiješ? Da mi smo drugačiji. Ok, sad idemo dalje za nešto novo. Broj 2. Drugi kršćani će poznati da si ti kršćani po tvome plodu. Ne samo izgubljeni ljudi. Kako ja mogu znati da Scott je kršćanin? On mi je rekao da on je spašen. Ja to vjerujem, ali kad ja vidim njegov ploda, to ne znači da ja sudim njega, da ja pogledam kako dobro i loše. Ali recimo Scott dođe unutra i on svaki tjedan kaže, ja sam kršćanin, ja sam spašen. Ali svaki tjedan on ima neki pivo u jedan ruku i on govori protiv svima u crkvi s ustima i onda on udari žena njegova i ona možda udari ona, ne znam, ali recimo, kako, to nije plod, ne? Onda ti ćeš reći, da li Scott stvarno je spašen? Razumiješ? Jedini način da ja mogu znati da moja žena je spašena kad ja vidim njezina plod. To ne znači da ja osudim nju, da ja sudim nju. Ne to govorim. Ali ako mi smo isti kao prije i nikada ne želimo mijenjati, onda što mi prizovemo spasenje možda nije spasenje. Pogledajte, molim vas, Evanđelje po Mateju, poglavlje 5. Evanđelje po Mateju, poglavlje 5. Stih 13. Do 16, 13 do 16. To je strana 10. Poglavlje 5, stih 13. Biblija kaže, vi ste sol zemlji, ali ako sol izgubi svoj okus, čime će se ona osoliti? Onda nije ni za što, nego da se baci van i da je ljudi gaze. Vi ste svjetlo svijetu, grad koji leži na gori ne može se sakriti. Niti se upali svijeća da se stavi pod mjericu, nego na svječnjak, te svijetli svima u kući. Neka vaša svjetlost tako svijetli pred ljudima, da bi vidjela vaša dobra djela i proslavili Oca vašega koji je u nebu. Isus je rekao da trebamo biti drugačiji, trebamo imati dobra djela, trebamo činiti nešto za Boga, da ljudi može vidjeti da mi smo kršćani, da imamo taj svjetlost. Kršćani trebaju govoriti, to sam rekao prije, sad idemo na nešto novo, Drugi kršćani će poznati da si ti kršćani po tvome plodu. Pogledajte, molim vas, Jakovljeva poslanica, poglavlje 2.
Jakovljeva poslanica, poglavlje 2, stih 14. Stih 14 do 20. Biblija kaže: kakav korist, braćo moja, ako tko govori da ima vjeru, a djela nema? Može li ga vjera spasiti? Ako li su koji brat ili sestra goli i oskudijevaju svakdanjom hranom, te im tko od vas kaže: idete u miru, ugrijete se i nasitite, a ne udjelili im što je potrebno za tijelo, koje korist. Tako i vjera, ako nema djela, mrtav je u sebi. Ali reći će netko: ti imaš vjeru i ja imam djela. Pokaži mi svoju vjeru bez svoje djela, a ja ću ti svojim djelima pokazati svoju vjeru. Ti vjeruješ da je Bog jedan, dobro činiš, i đavli vjeruje i drte. Ali hoćeš li shvatiti od čovječe isprazni, da je vjera bez djela mrtva? Ok, dvije stvari. Broj 1, neki koristi ovaj tekst da pokazi da treba dobro djela da budi spašeni. On kaže tamo u stih 14, kaže: kakva korist, braćo moja, ako tko govori da ima vjeru i djela nema, može li ga vjera spasiti? Onda on kaže da taj tekst govori da djela spasi. Okay? Ima velik problem ako to je istina. I drži svoje mjesto ovdje i pogledati Efežanima, poglavlje 2. Ako što sam rekao sad je istina, ima velik problem u Bibliji. Poglavlje 2 Efežanima, strana 228. Okay. Stih 8 i 9. 8 i 9. Vesna, možete pročitati to? Može, 228 strana. Da, i stih 8 i 9. Poglavlje 2 Aha. i stih 8. Jer milošću ste spašeni po vjeri, i to nije od vas, to je Božji dar. Ne po djelima, da se netko ne bi hvalisao. Amen. Vidiš što Pavao je rekao tu? Jer milošću ste spašeni po vjeri, i to nije od vas, to je Božji dar. Ne po djelima, da se netko ne bi falasio. Ok, vidiš to? I sad drži svoje mjesto tamo u Efežanima, pogledajte opet u Jakovljev, stih 14. Kakva korist, braćo moja, ako to govori da ima vjeru, a djela nema, može li ga vjera spasiti? Okay? Neki kaže da, ovdje Biblija kaže da ako nemaš djela, onda nisi spašeni. Razumiješ? Da treba djela za spasenje. Ali ovako, vrlo jednostavno odgovor. Biblija nema kontradikciju. Pavao u Efežanima govori ono što Bog vidi. Što Bog vidi? Bog vidi unutra čovjeku. Bog vidi tvoj srcu. On zna ako imaš vjeru ili ne. Razumiješ? Bog vidi da djeda kad vjeru od srce da prima Kristu. I da spasenje ne po djelima, nego samo po vjeri u Isu Krista. To je ono što Bog vidi. Bog vidi unutra. Što čovjek vidi? Djela. Vanjski strana. U Jakovljeva poslanica on ne govori ono što Bog vidi, nego što on vidi. Kao drugi kršćani. Ja ne mogu vidjeti u Tori, ja ne mogu vidjeti u skotu, ali ja vidim vanjski strana skatu. I on može kaže, ja imam vjeru, ja samo vidim njegov djela. Razumiješ? Ti samo vidim, ja mogu te reći ja sam spašen, ali vi samo vidite moj djela, što ja činim. I Jakov ne govori ono što Bog vidi, nego što čovjek vidi. Čovjek vidi vanjski strana. I zbog toga on je rekao, stih 16, te im tko od vas kaže, idete u miru, ugrijete se, nasitite, a ne udjelili im što je potrebno za tijelo, za korist, tako i vjera, ako nema djela, mrtva je u sebi. Jakov kaže, ja vidim da ti kažeš da je spašen, ali nemaš djela.
I onda kako ti možeš kaži da vjera spasiti kad nemaš dijela? On ne govori da dijela spasi, nego dijela je dokaz da ima spasenje, da imaš milost. Kad ja sam spašen po milosti, ja imam dobro dijela. Kad ja mogu vidjeti Sema bez hranu i kaže idete od meni ako sam stvarno spašen? Ne mogu. Razumiješ? I onda ljudi accuse, ti znaš ta riječ? Optuži nas da baptisti samo vjeruju da milosti spašeni i možeš činiti što hoće. To nije istina. Mi vjerujemo da spasenje je po milosti. Ali kad čovjek ima taj milost, kad čovjek ima spasenje, on je novo stvorenje i treba imati dobro djela. Ali dobro djela ne spasi, dobro djela je dokaz da imam spasenje. Ako vi vjerujete da djela zbog ovaj tekst kaže da treba za spasenje, onda imaš veliku kontradikciju u Bibliji. Zato što Pavao je vrlo jasno i rekao, jer ste milošću ste spašeni po vjeri, to nije, ja mogu to pročitati, i to nije od vas, to je Božji dar, ne po djelima, da se netko ne bi falisao. To znači, ako ti vjeruješ da Jakov je poslanica govori da dobro djela spasi, onda imaš veliku kontradikciju u Bibliji. I ja ne vjerujem da postoji kontradikcija u Bibliji. Vrlo jasno meni. Jakov kaže što čovjek vidi, Pavao govori što Bog vidi. Amen. Bog vidi da ja sam spašen. Vi ne možete vidjeti u moj srcu. Ja mogu te reći, Sonja, ja sam spašen. I ti možeš vjerovati, ali ne znaš što postoji. Dok ti vidiš da ja sam drugačiji. Da nešto se dogodilo. Moje familiju. Ja sam bio tako loše, ja sam vam rekao, ja sam butovnik sam bio i tako dalje, narkoman, svašta sam radio i stvarno grožno sam živio. I onda sam bio spašen i sam počeo okrenuti prema Bogu i to je proces, to je nije preko noću, razumiješ? Moje unutra je bio drugačije, ali tijelo još uvijek slabo. Ali kad sam pio poslije spasenju, osjećao sam loše unutra. Duh Sveti me presvjedočio u meni da to nije dobro. Kad ja danas, kad činim neki grej, Duh Sveti presvjedoči meni, ne treba to raditi, treba mijenjati. Razumiješ? I kad taj vrijeme, kad sam bio spašen, moju familiju, ja sam rekao njima, ja sam bio spašen, moj baka koji nije spašena, moje teci koji nisu spašeni i tako dalje. Najvjerovatno oni su rekli da je, aha. Oni su znali. Ali kad oni su vidjeli da moj život počne promijeniti, onda oni su morali reći, možda Johnny stvarno je nešto se dogodilo njemu. Razumiješ? Ovako, ako ja sam bio spašen tamo, onda živim dalje kao uvijek sam živio. Nikada 50 godina kazi još uvijek živim tako. To nije spasenje. Biblija kaže da mi smo novo stvorenje u Kristu. Ja sam počeo biti Božje djecu na taj vrijeme. Ovako, ja ne vjerujem da čovjek može živjeti onako kako želi 50 godina bez ničega. Zato što Bog kaže tko on voli, on će se koriti, disciplinirati. Kad ja sam počeo biti Božje dijete, on je počeo disciplinirati mene u ljubavi da ja se promijenim. Razumiješ? I Biblija kaže, 1. Ivanova, mislim da poglavlje 5, da postoji grijeh do smrti. Što to znači? To znači da ima vremena, ne znam kada točno, ali kad kršćani samo kaže ne, oni stvarno su spašeni, znaš što Bog će činiti? Što Bog kaže u Bibliji, on će uzeti taj kršćan. Ja ću to pokazati malo kasnije u propovjedi ovdje. Ali Bog će baš uzeti taj čovjek koji pripada njemu i nikada ne se promijeni. Ja ću pokazati da to je istina, samo malo. Idemo malo dalje. Sad imam pitanje. Kakav plod imate? Imaš li loš plod ili dobar plod? Imaš li plod koji smrdi? Imaš li plod koji je gorak ili slatak? Koji plod imaš? Ako si stvarno spašen, trebaš imati dobar plod. To Isus je rekao. Želi li drugi ljudi plod koji ti imaš? Želi li ljudi biti poput tebi? Želi tvoj djecu želi biti poput tebi?
Želi li biti blizu tebi ili želi bježati od tebe? Kakav plod imaš? Je li tvoj plod zdrav ili bolestan? Razumiješ? Zato što Isus je rekao, svako stablo se poznaje po svome plodu. Kakav plod imate? Zbog toga to je vrlo važno da mi imamo dobro plod. I sad želim pokazati zadnji stvar i objasniti što sam rekao malo prije. Bog će poznati da si kršćani po tvome plodu. Ne samo izgubljeni ljudi, ne samo kršćani, nego Bog će poznati da si kršćani po tvome plodu. I samo malo da ja objasnim. Bog zna koje si ti vrsta stabla. Bog zna. Ali možda Bog želi pokazati tebi koja vrsta stabla si ti. Pogledajte, molim vas, Evanđelje po Ivanu, poglavlje 10, stih 1. To je strana 124, Evanđelje po Ivanu, poglavlje 10, 1 do 5. Biblija kaže, u istinu kažem vam, tko u ovčji tor ne ulazi kroz vrata, već se uspenje na drugom mjestu, lopov je i razbojnik. I tko ulazi na vrata, pastor je ovcama. Njemu vratar otvara i ovci slušaju njegov glas. I ovce svoje zove po imenu te i izvodi. I kad izvedi svoje ovce, ide pred njima i ovce ga slijede jer poznaju njegov glas. A stranca ni pošto neće slijediti, nego će bježati od njega jer ne poznaju glas stranaca. Isus im je izgovorio tu usporedbu, ali oni nisu razumjeli ono što im je govorio. Idemo malo dalje. Biblija kaže, stih 7. Tada im je Isus ponovno rekao, u istom kažem vam, ja sam vrata ovcama. Svi koji su došli prije mene, lopovi su i razbojnici, ali i ovce nisu poslušale. Ja sam vrata. Ako tko uđe kroz mene, spasit će se. Te će ulaziti i izlaziti, u pašu nalaziti. Lopov ne dolazi osim da ukrade i ubije i uništi. Ja sam došao da imaju život i da ga imaju i u izobilju. Ja sam pastor dobri polaži život svoj za ovce. A najamnik koji nije pastor i kome ovce ne pripadaju, vide vuka gdje dolazi po ostavlja ovce i bježe. A vuk grabi ovce i rastjeruju ih. Najamnik bježi jer je najamnik i ne brine za ovce. Ja sam pastor dobri i poznam ovce svoje i moje ovce poznaju meni. Kao što otac poznaje meni, tako i ja poznajem oca i život svoj polažem za ovce. To je dosta da čitamo. Ali želim vam reći, Bog zna koji si ti vrsta stabla. Ja znam to je govorio o ovcima, ali to je isto ilustracija koju je Bog pokazio da On pozna tko pripada njemu. I mi kao ljudi moramo vidjeti vaše stabla, vaše plod. Ali Bog zna tko čuje njegov glas. I sad još jedan stvar. Bog će napraviti sve što može da mi rađamo što više dobrih plodova. Okay? Slušaš? Bog će napraviti sve što može da mi rađamo što više dobrih plodova. Pogledajte Evanđelje po Ivanu, poglavlje 15, stih 1. I ja ću savršiti za ove stvari. Bog će napraviti sve što može da mi rađamo što više dobrih plodova. Poglavlje 15:1. Biblija kaže: Ja sam istinski trs, a moj otac je vinogradar. Svaku lozu na meni koja ne donosi plod uklanja, a svaku koja donosi plod on čisti da bi donijeli više ploda. Vi ste već čisti po riječi koje sam vam govorio. Ustanete u meni, a ja u vama.
Kao što mladica ne može donijeti ploda samo od sebe ako ne ostane na trsu, tako ni vi ako ne ostanete u meni. Ja sam trs, vi ste mladice. Tko ostaje u meni i ja u njemu, taj donosi mnogo ploda, jer bez mene ne možete ništa učiniti. Ako tko ne ostane u meni, baca se van kao mladica i usuši se. Onda iskupljaju i oganj bacaju pa izgore. Ako ostanete u meni i moje riječi ostanu u vama, molite što hoćete i bit će vam. U ovome se proslavlja Otac moj, ga donositi mnogo ploda, tako će biti moja učenici. Kao što je Otac meni ljubio i ja sam vas ljubio, ostanete u mojoj ljubavi. Ako držite moje zapovjedi, ostat ćete u mojoj ljubavi, kao što sam ja držao zapovjedi Oca svoga i ostajem u njegove ljubavi. I Isus je nam dao ilustraciju o vezi ove vinogradar i on je rekao da njegov otac je vinogradar i mi smo taj lozu koji treba donijeti plodovi. Baka mi je rekla da vidi ove grožđe koje tamo na njegov mjesta i kako velik je i zato što one je, kako se zove baka kad čovjeka rezali. I zašto oni je rezali? Zato što treba više ploda. Ne? I dobro vinograd zna gdje treba rezati, ne? Da može iduće godine ima više plodovi. Isus je rekao da mi smo kao taj loza i Gospod Bog je taj vinogradar. I on zna gdje trebamo rezati naše životu da mi imamo više ploda. Zbog toga on to čini. Okay? To je Božji cilj za vas. Ako vi ste kršćani, vi ste spašeni, Bog želi da vi imate ploda. Okay? To je Božji cilj za svaki kršćani. I kao Bog, on će narezati nam, ponekad to malo se boje. Boli. Kad on mora narezati. Možda on mora uzeti nešto od mene koje ja volim. Možda neki, ne znam, nešto što ja volim, on mora baš uzeti. Zašto? Da ja mogu imati više ploda. To je Božji cilj za nas. Ali, pogledati, molim vas, stih 4, može stih 4. Isus je rekao, ostanete u meni, ja u vama, kao što mladica ne može donijeti ploda samo od sebi ako ne ostane na trsu. Tako ni vi ako ne ostanete u meni. To znači moramo ostaniti u Kristu. Stih 5. Ja sam trs, vi ste mladice, mi smo mladice, pardon. Tko ostaje u meni i ja u njemu, taj donosi mnogo ploda. Jer bez meni ne možete ništa učiniti. To je jasno. Ako tko ne ostane u meni, baca se van kao mladica i osuši se, onda iskupljaju i u ognjan bacaju pa izgori. Ako ostanete u meni i moje riječi ostanu u vama, molite što hoćete i bit će vam. Ok, ovo možda bude malo teško, ne znam, zbog jezika i tako dalje, ali ja ću se truditi. Isus je rekao da ako mi ostanemo u njemu, mi ćemo imati puno plodovi. Ako ne, Bog će nam uzeti. Ja ne vjerujem da to govori da izgubi spasenje, da čovjek ide u pakao. Nego da ponekad Bog mora uzeti čovjek koji neće ostaniti u njemu. Zato što nikada će donesi ploda. Ja imam neki stabla kod meni sad. To je od Bresve. I neki Romkinje je došla 3 tjedna prije i je ukrao sve stabla na taj plod, na taj stabla. Ali znaš kaj je problem? Plod izgleda jako dobro, ali kad probaš, sve je pokvareno unutra. Ne smete meni zato što plod je pokvaren na taj stabla. I ja nisam vinogradar, ja ne znam kako napraviti da taj stabla ima dobro ploda i tako dalje. Ali ja znam da čovjek koji bi znao, najvjerovatno on mora činiti nešto i proba da taj stabla ima bolji plod iduće godine. Možda taj stabla je bolesna i tako dalje.
I on će se truditi, ali ima vremena kad taj stabla neće imati dobar plod. Što on će činiti? On bi uzeo. Razumiješ? Zato što taj stabla nikada će imati dobar plod. I postoje vremena kad Bog mora uzeti krštenje. Do you have your phone? Would you please look up a verse, the sin unto death, for me? It's 1 John 5:16. Okay. Pogledajte 1. Ivanova, poglavlje 5 i onda mi ćemo savršiti. Prva Ivanova 5, 16 and 17? Yeah. 16 i 17. Ok? Biblija kaže, stih 16, poglavlje 5, prva Ivanova. Ako tko vidi brata svojega gdje čini grijeh što nije na smrt, neka moli i dat će mu život. Onima koji čini grijeh što nije na smrt, postoji grijeh koji je na smrt, za takav ne kažem da se moli. Svaka nepravda je grijeh, a postoji grijeh koji nije na smrt. Ok, to je jasno, ali problem da postoji grijeh koji je na smrt. Ja ne sudim niti jedan čovjek, ali dajem ilustraciju, možda to će pomoći. Ja sam imao bratić, moj tata imao bratić. I kad on je bio mlad, taj čovjek je bio spašen. Stvarno je spašen. On želi činiti nešto za Bogu i tako dalje. I on je mislio da on će biti evangelizator, da ide i propovijedati o Bogu. On je bio mlad, 19 godina, nešto tako. Moj bratić, stvarno je to moj tatina bratić, on ima problem za alkoholu. I on pije, jako pije. I za malo vremena on je prekinuo taj alkoholu. Okay? I on je činio nešto za Boga, on je radio, Bog radio u njemu i tako dalje. Ali nažalost, moj bratić opet je pao u grehu. Opet je išao na taj život koji prije. I ako vidiš natrag, uvijek lakše vidjeti natrag nego kad sve dogodi. Ali kad mi vidimo natrag, mi možemo vidjeti njegov život, kako poslije on je opet je pao u grehu i činio taj greh i tako dalje. On je kupio motor, ne? I on je imao neki nesreću na taj motor kad je bio mlad, 20 nešto godina. I onda on leže u bolnicu i rekao, ja znam, Bog govori meni, ja ću prekinuti taj alkohol i učiniti što Bog mi rekao. I za malo vremena on je to činio, onda opet je pao u taj grehu, razumiješ? I onda on je opet imao motor, opet je imao neki nesreću, je bio u bolnicu 3-4 tjedna tamo i skoro je umro tamo u bolnicu. I kad leži tamo u krevetu, on je rekao, ja ću činiti nešto za Boga sad. Sad ja razumijem, Bog govori meni i ja ću promijeniti moj život kako ja znam što Bog kaže u Bibliji. I za malo vremena on je to činio. I opet je pao u alkoholu. Malo vremena on je služio Bogu i onda opet je pao u alkoholu. I onda opet ima motor. Opet ima, to je 3 puta on je imao nesreću. I onda opet on leže u bolnicu i kaže, ovaj put stvarno ja ću činiti nešto za Boga. Ja znam da trebam činiti nešto za Boga i tako dalje. I opet kad je vratio izvan bolnicu, opet je pao u grehu. Taj čovjek ima oko 36 godina. Sad ja imam 40. To je moj tatina bračić. Čovjek koji moj tata je rastao, je bio kao brat i tako dalje. Ja sjećam kada ove se dogodile. Ja sam jako dobar prijatelj za njegov sina. Ali kad on ima 36 godina, opet je pio, ali ovaj put on ne pije kad vozi motor, ali on je bio u grehu opet, ne služi Bogu, ne ide u crkvu, ne čita Bibliju, ništa. I ja vjerujem da stvarno on je bio spašen. I Bog radi u njima. Bog je taj vinogrador koji proba da on čini što treba, da ima plod. Ali taj čovjek ne bi. I jedan dan on je bio na taj motor i neko kamion je okrenio i udario njemu. On je bio ispod taj kamionu i ovaj put on je poginuo tamo na cestu.
36 godina samo. I pitaš zašto. I on ne pije kad to se dogodilo. Zašto? Ja vjerujem, i vi ne trebate slažiti, to je ok, ali želim čitati opet ove prve Ivanova 5, stih 15, kaže: a ako znamo da nas uslišava sve što molimo, znamo da imamo odgovor, to nije to, 16, sorry. Ako tko vidi brata svoga gdje čini grej što nije na smrt, neka moli da će mu život. Onima koji čini grej što nije na smrt, postoji grijeh koji je na smrt. Ja ne velim da ja sam Bog i ja znam kad je to i tako da, ja ne to govorim. Ali mogu reći kao propovjednik, ja sam vidio puno ljudi, baš kao moj bratić, koji ja sam vidio kako Bog, jedan čovjek koji, mislim je brat Samples na Čakovcu, koji stvarno Bog radi, mi možemo vidjeti što Bog radi i onda uvijek on ima taj gorčina i tako dalje i onda on je umro 40 nešto godina. Ja ne kažem da ja sam Bog, ja nisam, ja znam i ne sudim niti jedan čovjek. Ali mogu vam reći da postoji grijeh na smrt. Kad mi smo Božji djecu i Bog te voli, On želi da ti mijenjaš, On želi da imaš plod. To je što Bog želi. Bog ne želi da uzme niti jedan čovjek prerano. Ali svaki čovjek ovdje ima slobodnu volju. I vi morate se izabrati. Da li ja želim da imam plod ili ne? Ti kažeš, ja poznam ljudi koji su kršteni, oni živi 60 godina u grehu i ništa se dogodili. Tako, kao si govorio. Onda znaš što ja ću reći tebi? Možda taj čovjek nije spašen. Zato što moj Biblija kaže da postoji grijeh na smrt. Ja ne vjerujem da čovjek može živjeti 56 godina u grehu tako i Bog samo pusti na miru. Bog kaže, tko Bog voli, on će se koriti. Disciplinirati, ukoriti, mislim da taj hrvatski riječ. To Biblija vrlo jasno kaže. Hebrejima poglavlje 12, čita kad ideš domu. Ako ti si Božje dijete, Bog neće dozvoliti da ti živiš u grehu. On će se koriti. Ne, Bog nije zločest, Bog nije kao tata koji ima velik štap i želi samo udariti tebi. Bog nije tako. Bog te ljubi. Bog želi najbolje za tebi. Ali ovo je filosofija danas koja kaže, vi možete činiti što hoće. To nije u Bibliji. Bog kaže da On te voli i On želi najbolje za vas. I On želi da vi imate ploda. On to želi. On želi da ja imam plodu. I više ploda. Ja znam, baka ima ove trsa tamo, on ne želi samo 1, 2, 3 grožđe tamo. Bolje da cijeli je plodni, ne? I to Bog želi. On ne želi samo da ja imam jedan plod, nego puno ploda. Zašto? Onda ja mogu donesi više slavu Bogu. Vidite, izgubljeni ljudi će poznati nas po svome plodu. Spašeni kršćani će poznati nas po plodovi. I Bog, On već zna, ali On će to pokazati tebi da si kršćani. Savršim za ovo. Ja znam, već sam to rekao, ali nešto Bog mi dao sad. Znaš kako ja znam da sam spašen? Kako ja mogu znati da sam spašen? Kad ja činim grijeh i osjećam jako loše zbog toga. I onda ima neki kaznu zbog toga. Puno puta kad sam rastio u kršćanstvu, i još uvijek rastim, ali kad sam rastio u moj kršćanski životu i ja sam činio nešto koje ja sam znao da ne trebam činiti i onda nešto se dogodilo loše zbog toga i ja sam vidio točno što je bilo, neću reći tebi, vi imate svoju priču, to je moj priču, ali onda sam morao reći oprosti mi Bogu. Ja sam znao da sam spašen zato što tko Bog voli, On će koriti, On će disciplinirati. Vidiš, to je najbolji dokaz meni da sam spašen. To ne znači da idete i činite grej da vidi ako si spašen. To ne znači to. Ali to je istina. Moj sin Cody, ja neću reći što on je činio, ništa tako. Ali jedanput ja sam rekao, Cody, sigurno da znaš da si spašen. Zato što moj sin, i ja pitam Joshua i Hana isto, ja želim znati da oni su spašeni. Ne da oni samo kaže to.
I on je rekao meni, tata, ja znam da sam spašen zato što kad ja činim grej, Bog nikada pusti da ja činim bez posljedica. Razumiješ? I on mi rekao, ja znam da sam spašen zbog toga. I to je istina. Ljudi koji može živjeti kako hoće i sve ide dobro, to nije spasenje. Mi baptisti vjerujemo da spasenje jedino u Isu Kristu, besplatno. I kad čovjek ima spasenje, uvijek ima spasenje. Ali mi ne vjerujemo da čovjek živi kako hoće i to je spasenje. Razumiješ? Ali kad čovjek ima spasenje, on će biti drugačije. Razumiješ? Proces. Spasenje je trenutak, taj promijenjen život, proces. Ja želim biti još bliži Bogu sutra, nego što sam danas. Razumiješ? Da rastim. Razumiješ? Moja Hana, kad ona se rodila, ona ne počela jesti bifteka, nego mlijeko. Ja nisam dao nju bifteku. Joshua drugačije, on je počeo za bifteku. Ali Hana ne, Hana mlijeko prije. I onda ona je rasla i onda je neki mekano hranu i onda malo jače i sad jako skupo hraniti djecu, tineđeri, ne? Vi znate ko ima djecu. Ali to je proces. Ona se rodila trenutku. Ali rasti, to je proces. Ali najbitno da ona rastiš. Da vidimo taj rast u nju. Isto za nas. Bog ne očekuje da vi budete kao Pavao sada. Ali on želi rasti. Da budemo još blizu Bogu svaki dan. Molim vas, ustanite.